Uljepšajte svoj svijet. Posjetite svijet ljepote HR. Uljepšajte svoj svijet i posjetite svijet ljepote HR. Celebrity Makeover by Boris Kosmaš, da nas rano jutro započinjemo u ovoj prelijepoj bijeloj Audi limuzini u predivnom društvu glumice Ankice Dobrić. Dobro jutro! Dobro jutro i te. Jesi dobro? Joj, malo sam pospana. A kako ti se sviđa ovaj prekrasni auto? Već sam krenula dan fenomenalno, tako što si me dočekao sa ovom dobrom limuzinom, znači bit će sve i dalje dobro, ja se nadam. Sigurno, a mi krećemo na prvu lokaciju. Kakav krasan život. Rano ujutro, Ankice, pa jedan kraljevski tretman. O čemu se radi, Kristina? Dobro jutro. Dobro jutro. Evo, sve je spremno za kraljevski tretman koji ćemo započeti sa jednom mikrodermoabrazijom, nastavit ćemo sa nekirurškim faceliftingom i sve završiti sa jednom kraljevskom maskom. Ja sam sigurna da će naša Ankica biti zadovoljna i otići kao kraljica. Krenut ćemo naravno sa čišćenjem lica, uklonit ćemo odumrli sloj stanica i krenuti sa jednim enzimarskim peelingom koji je zaista poseban u Revidervojim proizvodima. Jedna stvar koja će nam dubinski očistiti sve nečistoće na našoj koži i omogućiti nam da napravimo jedan zaista kvalitetan tretman nakon toga. Priprema lica enzimatskom pastom je gotova. Sada ćemo ju staviti pod bioptronovo svjetlo kako bi penetracija preparata bila puno dublja i kako bi bilo što učinkovitije što se tiče samog čišćenja lica. Nakon 8 minuta djelovanja ove posebne maske uklonit ćemo ju specijalnim blazinicama koje će napraviti dubinski peeling. I nakon toga krećemo na tretman mikrodermoabrazije. Mikrodermoabrazija je u stvari peeling uz pomoć aluminijevog kristala. Riječ je o vrlo čistom kristalu koji ne zaziva nikakve alergijske reakcije, isto tako nema nikakvih nuspojava i on je preporučljiv za sve tipove kože. Sada skidamo dakle odumrli sloj starih stanica i omogućujemo novim stanicama kože da migriraju na površinu. Na taj način dobivamo žive, zdrave stanice na površini kože i koža će naravno dobiti svoj novi izgled, mladoliki izgled, jednu svježinu i bolju elastičnost. On je savršen za aknastu kožu, za kožu koja ima mrljice, za kožu koja je pušačka, dakle za sve pušače idealna, za kožu punu bora i naravno za ožiljke i čak imamo dobre rezultate na strijama. Nalazimo se u laserskom dijelu centra Skin u kojem ćemo sada naše Ankici napraviti nekirurški facelifting. Za ovaj tretman odabrali smo ESTE aplikator, budući ćemo Ankice napraviti jedan nekirurški facelifting.
Riječ je o radiofrekvenciji i infrazraci koja radi na zagrijavanju potkožja. Što će u stvari Este napraviti? On će potencirati stvaranje kolagena u potkožju. Naše tijelo će početi ponovno stvarati kolagen na onim mjestima gdje mu nedostaje. Ankice, dva dijela kraljevskog tretmana već su iza nas. Kako je bilo? Doista sam uživala i jedva čekam vidjeti rezultate. Pa ja isto tako, zato što ćemo sada staviti kraljevsku masku. Riječ je o hidrolaž maski koja smatram da je za vas idealna. Budući je ove koži potrebna dubinska vlaga, upravo to ćemo učiniti uz pomoć hidrolaža, jedne specijalne maske iz Revider moje ponude i na taj način sve one ampulice koje sada želimo ubacit ćemo u potkožje, duboko ga nahraniti, staviti vlagu i to će biti sigurno. Može. Ono što ćemo sada raditi je da ćemo ih zalijevati, mogli bismo tako reći, sa jednim posebnim boosterom. To je jedan preparat koji u sebi ima sve ono što je koži potrebno da napravi jedan lift efekt. Hidrolažna maska je gotova, sada ćemo samo pričekati da se osuši, da prodjeluje i nakon toga skidamo. Ono što je najinteresantnije, što ćemo tu masku moći pokloniti klijentici i uz pomoć svojih preparata kod kuće koje koristi, moći će ju ponovno aktivirati. Kristina, ja jedva čekam vidjeti ovaj fenomenalni rezultat, sigurno i naše gledateljstvo. Ankice, još malo i vidjet ćemo rezultat. Maska je gotova, osjećamo zato što se potpuno stvrdnula. Uh-huh. Sada ćemo lagano zamoliti klijenticu da napravi mimiku, jedan smajl. Uh-huh. Predivno. Koža diše. Dakle, ovo je vaša maska koju ćete ponijeti kući. A vidimo ovo lagano crvenilo, uh-huh, koje je normalno zato što smo podignuli cirkulaciju. Ovo je nova koža sada koja je prokrvljena, koja je ponovo prodisala i onda ćemo sada napraviti još jednu završnu njegu, a riječ je o OPC Pycnogenol kremi koja će biti savršen izbor za ovakvu kožu koja ima malo kapilarica. Umirit će to sve skupa i izgledat će savršeno. A nakon kraljevskog tretmana mi ćemo otići na frizuru.